Ovog mjeseca posjetili smo otok Pag. Iako već daleko od turističke sezone i vreve, sunčan dan bio je idealan za snimanje jednog novog glazbenog iznenađenja u ovom prelijepom gradu. Moj bicikl ima dva kotača i 10 brzina, s njime lako stignem do najdaljih daljina. Članovi dječjeg zbora Violice dočekali su nas raspjevani i uvježbani za snimanje novog spota. Zvuk zvonca na biciklu i vesela pjesma Moj bicikl privukli su pažnju mještana, a sigurni smo da će se svidjeti i svim malim biciklistima. Zbor djeluje pri osnovnoj školi Jurja Dalmatinca Pag još od 2001. godine. Okuplja 30 učenika nižih razreda koji jako vole nastupati te su prisutni diljem Hrvatske. Do sada ste ih gledali u programu dječje televizije sa nekoliko spotova. Torba đačka i Spasimo igru. Njihovi su hitovi iz 2017. i 2015. godine. A pjesma Ljubav je to bila je najhit top liste dječje televizije 2014. godine. Radujemo se novom spotu kojeg ćete uskoro gledati u programu dječje televizije, a do tada vam svi zajedno šaljemo vesele pozdrave sa Paga.